Pozdrav, ja sam Neon inspektor Ivan. Za današnjim pregledu imam Audi Q5 40 TDI Quattro. Vozilo dolazi opremljeno prednjim istražnim LED svjetlima i parkirnim senzorima. Ima krovne nosače i tonirana stražnja stakla. Proizvedeno je 2021. godine i prešlo nešto više od 126.000 km. Karoserija vozila je u dobrom stanju, nisu vidljiva nikakva veća oštećenja na vozilu. Uređaj za mjerenje debljine laka provjereno je cijelo vozilo. Što se tiče unutrašnjosti vozila, unutrašnjost je očuvana, bez ikakvih oštećenja. Prednja sjedala podesiva po visini i grijana. Profilirana su prednja istražna S-Line sjedala. Multifunkcionalni kožni upravljač s tempomatom i F1 šaltanjem. Motor mirno i lijepo radi, auto se jako lijepo vozi. Dodirni je ekran s navigacijom. Digitalna instrument ploča bez znakova upozorenja. Vozilo je provjereno i dijagnostičkim uređajem. Klima uređaj. Modovi vožnje. Stražnja klupa također bez oštećenja, očuvana i u dobrom stanju. Preklopna su stražnja sjedala i iza se nalaze sjedila na prozorima. Električno je otvaranje i zatvaranje gepeka. Vrlo velik prostor se dobije pogotovo kad se spuste i sjedala. Mogućnost ispuštanja sjedala iz gepeka. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi. Možete zatražiti probnu vožnju, doći ga pogledati i isprobati živo. Na probne vožnje je Neo inspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Vozilo je redovno održavano, u PDV-u je i Neo star jamstvo na ovo vozilo je 12 mjeseci. Lijepi pozdravi, vidimo se na probnoj vožnji.